I čude se kako u oporbi ne poznaju porezni i zakon o zaštiti osobnih podataka. Veoma je nejasno da jedan visoko pozicionirani, dakle, u Ministarstvu financija, ko što je direktor Lutrije, gospodin Ferić, da ili ne zna za taj zakon ili svjesno obmanjuje tražeći da se objavi popis koji bi na neki način tjerao našeg gradonačelnika da radi protuzakonito. U znaku transparentnosti grad Pula će objaviti informaciju o dugovanjima, ali sukladno zakonu, dakle bez imena i prezimena. U IDS-u upozoravaju da su pulski oporbeni vijećnici, iznoseći podatke o nenaplaćenim potraživanjima grada Pule, manipulirali brojkama. Dugovanja i među kojima su i nedospjela potraživanja iznose oko 130, a ne 165 milijuna kuna, što je razlika od bitnih 35 milijuna kuna. Između ostaloga, recimo, usporedimo da je to samo 35 milijuna kuna i ono što je, recimo, potrebno za funkcioniranje jednog odjela gradskog kulturu ili za sport. Da je svrha interpelacije bila politiziranje, pokazalo je glasanje, kažu i IDS-ovci. U stvari interpelacija prošla zato što smo mi glasali za nju, dok predstavnici opozicije nisu glasali za samu svoju interpelaciju. To zbog razloga što je kao svakih pola godina umjesto svaka tri mjeseca, što je donekle i besmisleno. Ništa se bitnog ne mijenja u tri mjeseca dva puta godišnje. IDS-ovci su se danas osvrnuli i na probleme radnika pulske tvrtke Uljanik Tesu. Mislim da je i zalaganjem, kažem, našim u Saboru i na lokalnoj razini, nadamo se da će se taj problem riješiti, da se ide u predstečajnu nagodbu i da će jedno izvozno i proizvodno poduzeće uspjeti raditi i djelovati na način kako oni to mogu i kako oni to znaju. U probleme radnici nisu došli svojom krivicom, a bude li potrebno, mogu računati na angažman IDS-ovih saborskih zastupnika.